Zato da ugradimo naše temelje, u temelje naše vjere, velike istine. I o obapoćenju Božje, to je o čovječenju, sve ono što nam je simbol vjere, preko svetih otaca, Gospod dao u simbolu vjere, sve to da imamo duboko, duboko u temeljima našeg bića, našeg duhovnog hrama, da bi on bio nepokolebljiv. Jer sve nas, a i vas, svijet će iskušati, braćo i sestre. Donosit će vam razne ponude. Ajde, dobro je to, ajde malo ovoga. Ma sve je to lijepo, ajde malo okusi i od ovoga. Ajde malo svrati i ovamo da vidiš kako se živi. Kako i mi znamo da se radujemo, da se veselimo, da igramo, da pjevamo. Pa ćemo sutra slaviti praznik. Čuvajte se, braćo i sestre, jer ima ta naopaka sila, ta naopaka pala energija, palog angela, đavola, koji ne želi da mi povjerujemo u Gospoda, ne želi da vjerujemo u njega, ne želi da ga volimo, da ga ljubimo, da se sa njim sjedinjujemo. Ne želi da budemo u okvirima naše crkve, da učimo o našoj vjeri, da slušamo riječi Božje i da živimo po njima. A danas je razvio ogromnu strategiju preko mode, preko raznih trendova, muzike, časopisa, tako da nije mali podvig ostati vjeran Hristu i vjeri pravoslavnoj na pravi svetootački apostolski način. To nemojte da mislite, to nije lako, to je veliki podvig i to je pitanje ispovjedništva i mučeništva. Ako pomislite da će vam biti lako vjeru da održite u ovo naše vrijeme, onda smo i mi i vi u zabludi, braći i sestri. Počitajte Žitija sveti, počitajte Ohridski prorok vladike Nikolaj, tu knjigu bi obavezno trebali svi da imate i redovno da čitate. Vidjete da nije lako održati vjeru. Da se razne i ne male prepreke tu postavljaju, ali da je Gospod sa svima onima, bez obzira o kojem se vremenu i uzrastu i polu radi, tu da ih podrži, da im da silu koje se neće moći usprotiviti svi naši neprijatelji. Ali on od nas očekuje da ga čujemo, da povjerujemo sve ono čemu nas crkva uči, da povjerujemo srcem, ne samo Hristos vaskrse, Hristos se vaznese, nego kad vjerujemo da zaista vjerujemo da se to desilo i da nam srce zaigra od toga. Jer to je veliki nivo vjere. Čovjek koji vjeruje da njegov Bog jeste i čovjek i da je satro smrt i da sedi sa desne strane nad nebesnog prestola, on mora da se razlikuje od drugih ljudi po vjeri. Jer takva vjera, ona mora da ga razlikuje, da ga učini neobičnim, da ga učini svetim, braćo i sestre. Jer takav čovjek je u vezi sa Bogom. On kad se pričešćuje, on vjeruje da se sjedinjuje sa samim Bogom. On je smrt prevazišao. Svaki put kad služimo liturgiju, šta mi radimo? Po riječima Gospodnjim. Mi smrt Gospodnju objavljujemo i vaskrsenje njegovo svjedočimo.